Dolazimo do suštinskog problema korupcije u Crnoj Gori, što je korupcija u Crnoj Gori dobrim dijelom pravno zaštićena. Kod nas pravni sistem, i ne generalizujem, je zaštitnik korupcije. Ja mislim da su ljudi, osobe, sudije, tužioci, koji rade pošteno, savjesno, profesionalno, najveće žrtve ovog fenomena o kojem govorim, da je korupcija pravno zaštićena u nekim segmentima.